Šapka, dobar dan. Dobro, dobar dan. Dobar dan, čujemo se. I profesor Neven Dujić s Fakulteta zdravstva i predukacije, inače naš i međunarodni ugled i stručnjak za klimatske promjene. Dobar dan i vama. Dobar dan. I danas evo temperature od minus 20 do minus 5, za vikend se očekuje čak i 40 cm snijega i također iznimne hladnoće. Doktorice Gajić Šapka, kako tumačiti ovo vrijeme polazne hladnoće koje je zahvatilo i naše kraje? Pa ja bih rekla da se potpuno slažem sa sugovornicima koji su malo čas dali izjave i upravo u tome vidimo da postoji variabilnost klime, znači klimatske promjene prisutne na različitim skalama, pa tako i ove, ako promatramo u 100-godišnjem nizu ili proteklih 50 godina, stalno su prisutna je međugodišnja variabilnost klime. I to je ono zbog čega ne smijemo, ako nam se pojavi jedna snježna zima u našim krajevima, nešto normalno, smatrati to odmah da je vezano na klimatske promjene. Tako i ova zima ovih dana nikako ne bih rekla da je vezana na klimatske promjene, nego upravo na tu međugodišnju varijabilnost koja je prisutna u našim krajevima. Mi smo evo spominjali nekoliko scenarija, odnosno ono drastičnog porasta temperature do novog ledenog doba. Zašto se znanstvenici ne mogu usaglasiti, doktore Dujiću, oko toga? Pa ja bih rekao da u stvari većina znanstvenika u svijetu je na poziciji da su klimatske promjene očite. Naravno ne na ovoj, ne možemo to gledati nakon par dana hladnog vremena i gledati samo taj podatak, nego treba gledati prosječne temperature. U posljednjih 10 godina su najviše prosječne godišnje temperature u svijetu od kad se mjere